Krećemo sa našim protokolom, programom. Prvo ćemo pozdraviti povijesnu postrojbu Bjelovarski graničari Husari 1756 koji će nam upravo ovoga trenutka stići sa ove bočne strane. Pozdravimo pljeskom našu povijesnu postrojbu Bjelovarski graničari Husari 1756 koji će nam nakon svečanog otvorenja pokazati jedan fenomenalni prikaz koji će svakako biti odlično za početak našeg današnjeg druženja. No prije nego što i predstavimo naše drage goste koji su nam danas stigli, Kud veliko trojstvo će nam otpjevati, odsvirati pjesmu Domovini. Pozdravimo ih jednim pljeskom. Thank you.
Bravo, bravo, bili su to naši tamburaši iz Velikog Trojstva. Prije svega dobar dan svima, dobro nam došli, pozdravljamo i pješake koji su od Bjelovara došli do Velikog Trojstva i naše bicikliste i sve vas dali automobilima, pješke ili na bilo koji način da uveličamo pete Bilogorske jeseni, evo i vrijeme će nam hvala Bogu poslužiti i svi ste dobro došli. Posebice pozdravljamo naše drage goste, gradonačelnika grada Bjelovara, gospodina Darija Hrebaka, koji želimo dobar dan. S nama je danas ovdje i načelnik općine Veliko Trojstvo, gospodin Marko Kutanjac. Gospođa Dijana Katica, predsjednica Hrvatske udruge za turizam i ruralni razvoj, klub članova Selo, koje je prošle godine i dodijelilo i suncokret Velikom Trojstvu, što je zapravo jedna velika nagrada i izazov da se takve stvari i dalje odvijaju i još sa boljim i još sa organiziranim programima. S nama je i Ivana Jurković-Piščević, koju također pozdravljamo. I načelnik općine Velika Pisanica, gospodin Fredi Pali. I direktorica turističke zajednice Bilogora Bjelovar, gospođa Ana Kelek. I naravno pozdravljamo sve vas, drage goste, svi koji ste zajedno danas s nama. Nadam se da ćemo se dobro zabaviti u jednoj prirodnoj, domaćoj atmosferi, mirisi, dobre hrane i svega onoga što su naši OPG-ovi pripremili za danas. Sigurno će nam svakako dobro doći u ovu krasnu nedjelju. Na samom početku ja bih zamolio gradonačelnika grada Bjelovara, gospodina Darija Hrebaka, da nam se obrati s nekoliko riječi dobrodošlice. Gospodine Hrebak, izvolite.